Hajde da vam pokažem kako izgledaju sve slike moje male sestričine Petre koje smo slikale u posljednjih 12 mjeseci. Nismo pravile ništa specijalno, ali htjela smo na ovako neki sladak način da obeležimo svaki mjesec do godinu dana i sve ove fotkice će zaista ostati prelepa uspomena. Trudile smo se da svaki mjesec bude što različitiji i zanimljiviji i zaista smo oduševljene kako je sve ispalo na kraju. Ne znam ni sama kada je pre prošlo godinu dana, vrijeme je baš proletelo i jako ćemo mi Petru naravno još slikati kad god se ukaže prilika, opet će mi nekako faliti baš ovo slikanje svakog mjeseca jer smo se tako lepo zabavile i baš je bilo zanimljivo. Ostavit ću vam na kraju videa da vidite kako svih 12 fotkice izgledaju zajedno i obavezno mi pišite u komentarima kako vam se sve na kraju sviđa. A ukoliko ste propustili neki video gdje sam detaljnije snimala slikanje svakog mjeseca, sve možete pronaći u playlisti Moja sestričina Petra.